Live streaming je jako zanimljiv i zabavan način komunikacije na internetu u kojem streamer uživo direktno komunicira sa svojim gledateljima, odgovarajući im na pitanja i zabavljajući ih na najrazličitije načine. Za taj svoj trud često bude nagrađen od strane svojih gledatelja novčanim donacijama, ali što kad jedna takva donacija postane uzrok ubojstva? Tridesetgodišnji Stanislav Rešetnjak, koji je na internetu koristio ime Stas Replay, natjerao je svoju djevojku, 28-godišnju Valentinu Grigorjevu, na balkon pred gledateljima nakon što je verbalno i fizički zlostavljao. Proglašen je krivim za nenamjerno ubojstvo i osuđen na 6 godina zatvora. U live streamu početkom prosinca 2020. anonimni gledatelj je ponudio $1000 da skine svoju djevojku, da ju verbalno i fizički zlostavlja, nazivajući ju prostitutkom i smrdljivom, izbaci je van na hladnoću i zaključa vrata za njom. Stanislav je to prihvatio i učinio sve to u live streamu koji je emitiran desecima tisuća pratitelja. Jedna od Valentininih prijateljica također je u to vrijeme bila u Stasovom stanu. Osobno je gledala kako Stas skida Valentininu odjeću, skidajući je sve do donjeg rublja. Valentinu je Stas tada fizički napao, do te mjere da je Valentina zgrabila nož iz kuhinje kako bi se obranila. Stas je zgrabio Valentinu, bacio je na smrznuti balkon u selu Ivanovka u blizini Moskve po zimskom vremenu, a to znači temperaturi ispod ništice, i tamo ju zaključa. Tu je ona podlegla hipotermiji, barem se tako mislilo na početku. Valentina je 2 sata lupala po vratima i tražila je da je puste unutra. Njezina prijateljica joj nije pomogla i napustila je stan. Nakon 2 sata Stas je otvorio vrata i uvukao Valentinino beživotno tijelo unutra. U live streamu je vidljivo mlohavo i blijedo Valentinino tijelo. Kad je Rešetnjakov vratio unutra, rekao je gledateljima: "Ljudi, nema pulsa, blijeda je, ona ne diše. Zeko moj, što je s tobom?" Rešetnjak je govorio i molio ju je da se probudi dok je i dalje streamao. Pokušao ju je oživjeti, ali nije uspio. Nakon čega je podigao njeno tijelo i stavio na kauč te pokrio. Netko od gledatelja je šokiran ovime što gleda pozvao hitnu pomoć, a oni su po dolasku samo mogli konstatirati smrt. Iako je on u to vrijeme streamao na drugoj platformi, isječci iz streama su jako brzo krenuli kružiti YouTube-om. Rešetnjak je sudjelovao u trendu trash streaminga. Taj trend je postao iznimno popularan na internetu u Rusiji. Takav tip streaminga je podrazumijevao ponižavanje, pa čak i ozljeđivanje za novac koji bi dobili od gledatelja. U jednom takvom prijenosu uživo na YouTubeu je žena pod navodnicima drogirana i seksualno napadnuta u svom domu u Rusiji. U drugom je 60-godišnji muškarac u Rusiji preminuo nakon što je popio 1,5 litru vodke tijekom streama. Smrt Valentine, koja se prenosila uživo, skrenula je pozornost cijele zemlje na uznemirujući ruski YouTube trend poznat kao trash streaming, gdje su kreatori sadržaja plaćeni za emitiranje nasilnih i ponižavajućih radnji prema sebi ili drugima. Bilo je slučajeva u kojima su vlogeri udarali glavom o restoranski stol, zakopavali živog beskućnika, jeli crve ili riblje iznutrice i činili druge slične groteskne radnje, a sve kako bi brzo zaradili. Ti su streamovi potaknuli ruske zakonodavce da se pozabave ovim trendom. Vodeći ruski senator Aleksej Puškov pozvao je na posebne zakonske odluke, uključujući puno strože kazne za takozvani trash stream koji prikazuje okrutnost. U jednom od svojih obraćanja rekao je da je to sve raširenije, pa je potrebno zakonski odreagirati na takav oblik ponašanja. U prvim izvješćima navodi se da se Valentina smrznula na smrt, ali je forenzičko ispitivanje kasnije zaključilo da je ipak uzrok smrti ozljeda glave zadobivena tijekom prijašnjeg fizičkog zlostavljanja. Valentina Grigorjeva je doživjela traumatsku ozljedu mozga, cerebralno krvarenje te je imala višestruke modrice na licu i glavi. Valentina je u jednom od ranijih streamova rekla da je trudna, ali su kasnije ti iskazi demantirani.
Nakon streama započela je hitna istraga, a Rešetnjak je stavljen u pritvor. Psihološkim i psihijatrijskim pregledima streamera utvrđeno je da je uračunljiv i sposoban za suđenje. Ruski sud ga je osudio za nanošenje teških tjelesnih ozljeda sa smrtnom posljedicom i osudio ga na 6 godina zatvora, strogog režima. Osuđen je za namjerno nanošenje teških tjelesnih ozljeda opasnih po život, počinjenih upotrebom tupog predmeta kao oružja, koje je za posljedicu imalo smrt žrtve. Dok je odlazio na sud u Moskvi, na videosnimci se vidi njegova majka Elena Rešetnjak kako ga ljubi i kako jeca prije nego što se pojavio. Na izricanju kazne uz njega su bili naoružani policajci. Njegovu majku i sestre koje su prisustvovali njegovom suđenju NTV je opisao kao vrlo suzdržane i odbijali su razgovarati s medijima. Gospođa Rešetnjak, voditeljica prodaje, rekla je ranije da njezin sin ne bi povrijedio svoje mače i da je on jako pažljiv. Ova žena je podržala kanal svog dečka svojom vlastitom boli. Bila je mlada, lijepa i puna podrške. Čovjek kojem je vjerovala, na kojeg se oslanjala i voljela, ju je uništio zbog novca od strane nepoznatog čovjeka. Što je još mogla učiniti? Njezin mladi život se ugasio radi glupog komada papira koji se naziva novcem. Netko tko sebe naziva muškarcem, a zatim daje prednost novcu ponuđenom od stranca pred vlastitom djevojkom, definitivno nije muškarac, a treba dovesti u sumnju čak i to da li se može nazvati čovjekom. Ostavi like u znak podrške i napiši mi u komentar svoje mišljenje o ovome. Koja je tvoja kazna? Kakvu kaznu bi ti odredio jednoj ovakvoj bezosjećajnoj osobi? I reci mi, zanimaju li te uopće ovakve priče i što misliš o tome da pronađem i obradim još ovakvih priča koje su vezane uz gaming? A mi se vidimo jako brzo u nekom novom klipu na kanalu. Lijepi pozdrav i aj pa se vidimo!